Dobar dan svima, ja sam Fran Višnić, student 4. godine sociologije s Fakulteta Hrvatskih studija. Moja današnja tema, kao što vidite, droge i rizici u društvu rizika i ponešto od svih ovih teorijskih aspekata koji će biti izneseni, bit će primijenjeni na sam primjer Europe. Pa tako, bit će, što se tiče samog sadržaja izlaganja, započet ćemo s određenim uvodom, s određenim pojmovnim terminološkim određenjima. Razjasnit će se zapravo kakav je odnos same moderne modernosti i droga. Drogama će zapravo biti pristupljeno kao hazard, odnosno opasnosti koja pretpostavlja određene rizike, prema tome ćemo se rizike koji su drogama pretpostavljeni podijeliti na individualne rizike, sigurnosne rizike, zdravstvene i kultivirane rizike. Nakon toga zapravo će se kroz određene globalizacijske aspekte rizika povezanih sa drogama i samog društva rizika ukazati na to kako su zapravo rizici droga neodvojivi suštinski od samog koncepta društva rizika i kao što sam rekao, sve teorijske komponente koje će biti iznešene će zapravo biti primijenjene na Europi kao određenom objektu na koji će se različita teorijska određenja moći jako lijepo primijeniti. Prije svega potrebno je zapravo učiniti određenu kao uvod terminološku, odnosno pojmovnu razradu i definirati što su to zapravo droge. Možemo se prije svega osvrnuti na definiciju droga koju je zapravo ponudila Svjetska zdravstvena organizacija. Prema toj definiciji droge su zapravo određene kao supstance prilikom čije intoksikacije dolazi do određenih promjena u mentalnim procesima pojedinca. Tu je zanimljivo naglasiti kako zapravo Svjetska zdravstvena organizacija razdvaja psihoaktivne droge od ostalih psihoaktivnih supstanci, pri čemu naglašava koliko psihoaktivne supstance koje ne ulaze u tu klasifikaciju psihoaktivnih droga su primjerice nikotin i alkohol. I u tom kontekstu zapravo valja istaknuti njihovo određenje samih droga kao nečeg što nije nužno adiktivno, ali implicira svojevrsne zdravstvene rizike. Droge kao takve su u pogledu njihove distribucije, proizvodnje i prometa uređene različitim zakonskim okvirima koji zapravo na različitim nacionalnim razinama imaju različita određenja, no prije svega bi zapravo tu htio ukazati na određene neodređenosti i nepreciznosti takvog poimanja droga, zapravo jer droge i njihove definicije su uveliko društvene i kulturne determinante i kao takve zapravo predstavljaju područje koje je plodno za različite spektre i opsege definicija, no uvijek treba naglasiti kako svaka od tih definicija zapravo, tako reći, ovisi o mjestu vlastite proizvodnje. Ono kako se droge zapravo općenito klasificiraju i u tom pogledu zapravo postoje određena razilaženja, što na nekoj laičkoj razini, što na znanstvenoj razini. Prije svega droge možemo klasificirati prema njihovim farmakološkim svojstvima, prema ovisničkim odnosno adiktivnim potentnostima i prema potentnosti samog učinka, pri čemu zapravo konkretno mislim na podjelu na lake i teške droge. I čak i u tim fiksnim zapravo i opće prihvaćenim klasifikacijama postoje izvjesna neslaganja i nepravilnosti u različitim znanstvenim pristupima. Još bih samo htio naglasiti kako zapravo što se tiče teorijske podloge, odnosno pristupanja drogama kao svojevrsnim opasnostima, opasnosti kako ih je zapravo Beck definirao predstavljaju ili određene materijalne supstance ili biofizička stanja
koja potencijalno mogu izazvati određenu štetu, pri čemu su zapravo rizici, tako reći, vjerojatnosti buduće štete koji se zapravo očituju u iščekivanjima i očekivanjima, a i samim time u potencijalnom djelovanju različitih aktera. Droge kao fenomen, odnosno konzumacija droga zapravo o njemu bi mogli pričati još od prapovijesti, no ono što je zapravo u okviru ovog izlaganja bitno je zapravo drogama pristupiti u okviru moderna, odnosno modernosti. Što se tiče samog modernističkog pristupa drogama, potrebno je poći već od razvoja tržišnog gospodarstva, jer razvoj tržišnog gospodarstva zapravo započinje ono što zapravo nazivamo konzumerističkim vrijednostima. Razvoj tržišnog gospodarstva i pojavom privatnog vlasništva javlja se ta želja za profitom, želja za osvajanjem različitih luksuznih dobara i javlja se zapravo ta potreba za zaradu. Samim time, na taj način bi mogli pristupiti tržišnom gospodarstvu kao nečem iz čega su zapravo, na čim su vrijednostima, odnosno aspektima proizlažili imperializam i kolonijalizam, odnosno posljednički merkantilizam, koji su očitovalo u težnjama i željama zapravo za ostvarivanjem različitih luksuznih dobara iz prekooceanskih država koje su zapravo u Europi kao tako predstavljale tako reći traženu robu. Pardon, sam bolje. U tom kontekstu valja zapravo istaknuti i opijum, koji je kao takav bio zapravo jedna od glavnih okosnica cijele te imperialističke, kolonijalističke težnje za ostvarivanjem i uvozom, tako reći, različitih luksuznih dobara. Polazeći zapravo sad od opijuma kao primjera koji je uvelike zapravo obilježio cijeli proces imperializacije i pojavu merkantilizma kao takvog, zapravo možemo pristupiti takozvanoj medikalizaciji, procesu medikalizacije tijekom kojeg se diskurs droge, općenito diskurs ovisnosti kao takvi javlja. Opijum zapravo kako je dolazio u krajeve zapadnog svijeta u kojima kao takav do tada nije postojao, svojom konzumacijom, odnosno nepostojanjem određenog aspekta kolektivne memorije u kojima bi domaće stanovništvo moglo zapravo prepoznati svoju adiktivnost koju iz njega proizlazi, došlo je do zapravo pojačanih razina, pojačane učestalosti gubitka samokontrole kod pojedinaca, kojima zapravo se i tako reći ovisnička stanja o opijumu razvijaju. Proces medikalizacije kao takav zapravo je obuhvaćao upliv medicine u određena stanja kojima se do tada medicina zapravo i nije bavila. Kroz proces medikalizacije zapravo prvi put dolazi do toga da se medicina počinje, tako reći, baviti do onime što su do prije bili smatrani zdravi ljudi. No, kao što znamo po primjerima, različitim primjerima, kao što je i pojava diskursa seksualnosti, uzrokovanog zapravo samo medikalizacijom i pristupom medicini čovjekovom tijelu kao objektu znanstvenog promatranja, tako je medicina nastojala, prepoznala i u kontekstu ovisnosti potencijal za razvoj vlastitog autoriteta i time kao i određena stanja koja su zapravo vlastitim manifestacijama, odnosno ponašanjima,
odstupala od onoga što možemo nazvati etosom produktivizma, tipičnim za modernu. Time je medicina nastojala zapravo i svoj autoritet postaviti i na pitanjima ovisnosti. Iako ovisnosti zapravo možemo načelno se složiti, postoje vjerojatno od kada postoje različita sredstva kojima su ovisnosti mogle biti izazivane, tek po ovom diskurska ovisnosti, odnosno medikalizacijom samih ovisnosti, dolazi do tog znanstvenog i medicinskog bavljenja pitanjima ovisnosti, čime se ovisnost kao takva počinje liječiti i počinje se smatrati bolešću. Sad, što se tiče ovih kasnije moderne, odnosno kako je Beck nazvao refleksivne moderne, teorija refleksivne moderne se očituje u 3 momenta, to su individualizacija, globalizacija i društvo rizika. U kontekstu individualizacije, zapravo individualizacija kao takva, odnosno pretpostavljena detradicionalizacijom i gubitkom zapravo tih tradicionalnih obrazaca sigurnosti kod pojedinaca, dolazi do tako reći pojačane neizvjesnosti i do pojačanih osjećanja sigurnosti i neodređenosti pojedinaca. I sami Beck je zapravo naveo kako govoreći o porastu konzumacije droga među mlađom populacijom i među zapravo općenitim porastom droga, pogotovo konzumacije droga, pogotovo među mlađom populacijom u kasnoj moderni, kako zapravo takav fenomen moguće objasniti i time što je to zapravo s jedne strane sami razvoj obrazovanja školskog sustava omogućuje zapravo tako reći to produženo odrastanje mladim ljudima, a s druge strane ta njihova konzumacija, porast konzumacije droge zapravo predstavlja njihov odgovor na život u društvu rizika koji je ispunjen svakodnevne nesigurnostima i neizvjesnostima. Sad da se razjasnim teorijski zapravo podlogu i pristupanjem u drogi kao hazardu, odnosno kao opasnosti koje su postavljeni određeni rizici. Beck je rizike podijelio na stvarne, odnosno percipirane. Droga bi u tom kontekstu predstavljale stvarne rizike, odnosno one rizike koje su znanstveno producirani, a u drugoj klasifikaciji Beckovih rizika između individualnih i globalnih, u individualne rizike zasigurno možemo smatrati stanje kao što su ovisnosti, stanje kao što je zaraza različitim bolestima, prije svega AIDS-om, a i svi smrtni slučajevi koji su povezani sa drogom. U kontekstu globalnih rizika mogli bismo sigurnosne rizike po svojem statusu globalnosti čak podijeliti, svrstati među globalne rizike, no prije bi zapravo možda mogli govoriti o sigurnosnim rizicima kao nečemu što Beck naziva problemima bez putovnica, odnosno onim rizicima koji su tipični koji nisu vezani samo za jedno područje, samo za jednu naciju, no njihova vjerojatnost ugroze nije tako reći univerzalizirajuća i jednostavno ih ne možemo smatrati globalnim rizicima koji su imanentni društvu rizika. Što se tiče Giddensove klasifikacije rizika na prirodne proizvedene, droge bi zasigurno predstavljaju proizvedene rizike, no zanimljivija zapravo tu kod Giddensa i podjela na individualne i kolektivne rizike, odnosno na tako reći zdravstvene i kultivirane rizike u kojima zapravo najljepše možemo uklopiti i određene legalne droge kao što su alkohol i nikotin, no o tome ćemo nešto kasnije detaljnije. Što se tiče individualnih rizika, najveći naglasak se zapravo stavio na ovisnosti kao na najrasprostranjeniji individualni rizik povezan sa drogama. Ovisnost je od Američke psihijatričke asocijacije definirana kao poremećaj upotrebe različitih supstanci. To je najteži oblik koji podrazumijeva nekontroliranu upotrebu i upotrebu koja je disfunkcionalna za pojedinca i iz koje proizlazi određene štetne posljedice.
No, opet je potrebno naglasiti kako je i kod definiranja ovisnosti kao svojevrsnog fenomena nužno nijansirati različite intenzitete zaokupljenosti različitim vrstama droga koji se zapravo mogu manifestirati na cijelom spektru pojavnosti. I tu je isto tako posebno naglasiti kako su i takva nijansiranja uvelike socijalno i kulturno determinirana. Ovisnosti, kao što sam već rekao, zapravo možemo se složiti postoje onoliko dugo koliko i postoje sredstva kojima su izazivana, no ovisnost kao fenomen zapravo je novi fenomen, odnosno modern fenomen koji svoju, ajmo tako reći, diskurzivno postojanje i potrebe za njegovim upravljanjem u kontekstu rizika tek započinje u vrijeme moderne, čak i rane moderne, odnosno negdje se prelaze 17. i 18. stoljeća kada su zapravo prva ovisnička stanja, odnosno ovisnost o alkoholu i ovisnost o opijumu kao takva definirana i kao takva su postala i predmet medicinskog proučavanja. Od sigurnosnih rizika povezanih zapravo sa drogama, prije svega treba istaknuti transnacionalni organizirani kriminal, odnosno transnacionalni kriminal povezan sa krijumčarenjem droga. UN-ova konvencija o transnacionalnom organiziranom kriminalu zapravo organizirani kriminal definirala kao oblik kriminala u kojem sudjeluju 3 ili više osoba, a transnacionalnost zapravo podrazumijeva ili ugrozu na transnacionalnoj razini ili zapravo čisto za provođenje kriminala od strane aktera čije djelovanje zapravo nije vezano samo uz jednu naciju i državu. Transnacionalni kriminal zapravo kao ugroza implicira različite oblike sigurnosnih opasnosti. Na individualnoj razini te se opasnosti mogu očitovati u pojavi različitosti, u povećanom udjelu pojave različitih stanja povezanih sa konzumacijom droga, kao što su ovisnosti, kao što su zaraze različitim bolestima, prije svega AIDS-om, i kao što je porast smrtnih slučajeva povezanih s drogama. Na nacionalnoj razini zapravo transnacionalno organizirani kriminal predstavljaju veliku ugrozu za samu naciju i to na 2 razine. Prije svega predstavljaju unutarnju i vanjsku nacionalnu sigurnost, vanjsku u kontekstu zaštite granica koje predstavljaju zapravo jedan od najbitnijih aspekata nacionalne sigurnosti svake države, a unutarnju ugrozu u kontekstu pojačanih stope koruptivnih radnji kojima zapravo demokratičnost same države se dovodi u pitanje, no i ekonomija odnosno gospodarstvo same države, s obzirom da pojačane stope transnacionalnog organiziranog kriminala uvelike loše utječaju na strane investitore koji bi određene zapravo gospodarske boljitke vlastitim investicijama mogli pridonijeti određenoj naciji. Na međunarodnoj zapravo razini, zbog samog transnacionalnog karaktera krijumčarenja droga, jednostavno moramo istaknuti i tu međunarodnu ugrozu koja predstavlja zapravo, tako reći, probleme zaštite granice, granične sigurnosti različitih nacija država. Također, transnacionalni kriminal kao takav uvelike i pretpostavljeno omogućen globalizacijom i različitim tehnološkim inovacijama. Sama globalizacija, koliko je zapravo i bila uzrok transnacionalnog kriminala, tako je i u određenoj mjeri bila i posljedica transnacionalnog kriminala. O čem ću malo više kasnije reći. I što se tiče samih sigurnosnih rizika, definitivno treba spomenuti i financijske rizike. Naime, financijske rizike u tom kontekstu možemo zapravo promatrati kao neke globalne ugroze, s obzirom da
određeni podaci govore kako je velika financijska kriza 2008. i 2009. godine se uvelike temeljila, odnosno likvidnost banaka i opstanak banaka u toj krizi uvelike se temeljila na novcu koji je došao iz područja različitih kriminalnih djelovanja, a u pola od tog iznosa je zapravo iznosilo djelovanje povezano sa krijumčarenjem droga. Tu treba zapravo još istaknuti kako je udio kojem zapravo novac koji proizlazi iz krijumčarenja droga prema nekim procjenama zapravo ekvivalent onome što se na svjetskom tržištu ostvaruje plinom i uljem, a glavna razlika zapravo između ta dva aspekta je što naravno novac koji proizlazi iz transnacionalnog krijumčarenja i prekograničnog krijumčarenja droga nije uključen u ekonomski i monetarni sustav i kao takav nije vidljiv. Što se tiče zdravstvenih i kultiviranih rizika, odnosno povezanosti individualnih i kolektivnih rizika, zapravo kao najbolji primjer se ističu različite legalne droge, prije svega tu su nikotin i alkohol. Nikotin i alkohol definitivno spadaju u individualne rizike, i zdravstvene rizike, no kultiviranost njihovog karaktera zapravo predstavlja određenu kolektivnu ugrozu, a u promatranju samih zdravstvenih rizika i kultiviranih rizika u kontekstu legalnih droga moguće je učiti zapravo taj refleksivni moment, odnosno samu rastuću pojavu nepovjerenja u medicinsku struku koja i proizlazi iz tog refleksivnog obraćanja pojedinaca i zapravo okretanja različitim laičkim određenjima i savjetima u kontekstu zdravstvene rizičnosti navedenih legalnih droga. Ovdje je potrebno zapravo spomenuti medikalizaciju rizika u jednom drugom kontekstu. Ja sam se tu zapravo najviše bazirao na samoj medikalizaciji ovisnosti, odnosno na takozvanoj fetišizaciji ovisnosti, pri čemu se ovisnost definirala kao bolest, kao medicinsko stanje. Takva praksa je prouzrokovala mnoge zapravo pozitivne stvari u kontekstu pružanja različitih i potrebnih tretmana većem broju ljudi, no ista je implicirala određene poteškoće i zapravo pitanja koja bi bilo potrebno riješiti. Prije svega, definiranjem ovisnosti kao bolesti i medikalizacijom same ovisnosti dolazi do situacije u kojoj osoba koja je ovisnik, koja je privedena zapravo u određeni i našla se u određenom kaznenom penalnom sustavu zbog praksi povezanih sa vlastitom ovisnošću, je primorana kako bi tretman kao takav bio omogućen na samom sudu priznati vlastitu ovisnost, priznati vlastiti problem i time zapravo osoba izbježe zakonske sankcije u zamjenu za određene ostvarivanje određenih tretmana, no na taj način implicitno je ugrožena zapravo proceduralna pravednost i proceduralna zaštita koja je koja je Ustavom zajamčena i svakom pojedincu. Da, zapravo zaboravio sam još nadovezati u kontekstu politizacije zdravstvenih rizika. Potrebno je zapravo istaknuti političko, odnosno državno upletanje u određene ugroze koje su pretpostavljene zdravstvenim rizicima. Prije svega tu bi trebalo naglasiti obrat koji se dogodio u Sjedinjenim Američkim Državama 30. godina, kada zapravo nakon prohibicije alkohola 1933. alkohol postaje legalan i opće prihvaćena supstanca, a samo 4 godine poslije, nakon što su se zapravo sredstva u tim svim federalnim brojima i uredima
osigurala i izjednačila, dolaziti do 1937. Do prve u povijesti kriminalizacije, odnosno legalizacije kanabisa. Sada kako zapravo rizici droga kao individualne i kolektivne, odnosno ugroze, odnosno kako ih je Beck nazvao problemi bez putovnice, kako oni zapravo imaju primjenjivosti na samo društvo rizika. Društvo rizika, svojstveni rizici su zapravo oni rizici čije je zapravo domet njih ugroza globalan, koji su zapravo omogućeni globalizacijom i pretpostavljeni globalizacijom i čija je vjerojatnost opasnosti, tako reći, univerzalizirajuća. U tom kontekstu zapravo globalizacija kao proces je nešto pri čemu su rizici droga kao takvi neodvojivi od društva rizika, jer zapravo kao takvi i predstavljaju i uzrok i posljedicu globalizacije. Tu prije svega treba istaknuti opijumsku globalizaciju, takozvanu, koja je bila jedan od momenata koji je uveliko obilježio kraj 19. stoljeća. Naime, opijum je još početkom 19. stoljeća bio vrlo bitan resurs za cijelu Istočnu Aziju, no kroz godine on postaje i vrlo bitan resurs za ekonomiju i gospodarstvo različitih europskih država. Prije svega tu treba istaknuti Ujedinjeno Kraljevstvo, čija je zapravo u to vrijeme ekonomija i ovisila o tržištu opijuma. O tome najbolje svjedoče opijumski ratovi, pogotovo prvi opijumski rat koji je vođen između Velike Britanije i Kine. Razlog tog rata je bio taj što je Kina onog trenutka kada je legalizirala, odnosno kriminalizirala upotrebu opijuma, zapravo bacila Ujedinjeno Kraljevstvo u velike trgovinske deficite u odnosu na međusobne robne razmjene na relaciji Ujedinjeno Kraljevstvo-Kina, na što je Ujedinjeno Kraljevstvo reagiralo na način da je pokrenulo takozvane opijumske ratove i pobjedivši u njima nametnulo zapravo Kini ultimatum prema kojem opijum kao takav mora biti dostupan i legalan svim građanima, kako bi naravno doprinijela i očuvala vlastito gospodarstvo. U tom kontekstu zapravo opijum predstavlja nešto što je i posljedica globalizacije, ali i nešto što je svojevrsni uzrok globalizacije i činitelj širenja globalizacijskih procesa. U kontekstu transnacionalnog kriminala i različitih krijumčarskih ruta također možemo konstatirati da je situacija uvelike slična. Sama globalizacija kao takva omogućila je različiti prijenos roba i različito širenje krijumčarskih ruta diljem svijeta, no u tom kontekstu možemo kako pokazuju različite UN-ove statistike, krijumčarske rute kao takve su, tako reći, bili činitelji globalizacije. Sada kada bi to stavili uvukli neku paralelu sa ekološkim katastrofama, odnosno rizicima koji iz njih proizlaze, konkretno sa pandemijama, možemo uvidjeti zanimljivost da, govoreći o pandemijama kao svojevrsnim globalnim ugrozama, je zapravo globalizacija kao takva što pretpostavlja rasprostranjenost ugroza koju pandemija implicira, dok i kao takva širenje pandemije je zapravo uvjetovano dosezima globalizacije, dok s druge strane da krijumčarske rute, transnacionalni kriminal su bili tako reći svojevrsni činitelji globalizacije koji su svojeg transnacionalnog karaktera i prekograničnih krijumčarenja i samim stvaranjem novih krijumčarskih ruta bili svojevrsni činitelji i globalizacije i širitelji globalizacijskih dometa. U
kontekstu ovisnosti valja spomenuti globalizaciju ovisnosti. Globalizacija ovisnosti zapravo je usko povezana sa samim imperialističkim težnjama pojedinih zemalja, čime su zapravo samim uvozom različitih luksuznih, takozvanih luksuznih dobara, prije svega opijuma iz prekomorskih država, i ovisnosti stekle određeni globalizirajući karakter, pri čemu su u zemljama, u domicilnim zemljama, uvozom samog opijuma dolazilo do porasta ovisnika o opijumu, dok je u zemljama koje su se zapravo kolonizirale i imperializirale dolazi do pojave porasta broja ovisnika među domaćim stanovništvom zbog različitih oblika dislokacije, eksploatacija lokalnog stanovništva. Još malo vremena pa sam odgovor. Sad sve ovo zapravo što sam teorijski iznosio se zapravo jako lijepo može primijeniti na primjere Europe u kontekstu individualnih rizika. Naravno, prije svega potrebno je istaknuti da se Europa ne promatra striktno kao Europska unija, nego zapravo Europu trebamo promatrati kao neki oblik naddržavnog udruženja koji uključuje Europsku uniju kao takvu, no uključuje zapravo i puno širi spektar država nego što je to Europska unija. Jedan od primjera takvog pristupa individualnim rizicima možemo vidjeti u takozvanom Europskom izvješću o drogama koje se objavljuje na godišnjoj razini. U tom izvješću osim zemalja Europske unije uključene su i Ujedinjeno Kraljevstvo, Turska i Norveška, pri čemu zapravo uključivanje Turske kao države koja nema zapravo nikakve veze sa Europskom unijom još uvijek i možda najbitniji moment zbog jako velikog udjela narkotika koji u Europu ulaze upravo preko ruta koji prolaze kroz Turske. Tomu zapravo i lijepo su svjedoče ovi podaci gdje možemo vidjeti kako zapravo Turska i Norveška su promatrane same na godišnjoj razini u 2019. godini preko 60.000 zapljena različitih oblika narkotika, dok s druge strane na razini cijele Europske unije ta brojka nije ni na 200.000. U tom kontekstu valjalo bi istaknuti i harm reduction pokret koji je zapravo nastao 80-ih u Amsterdamu i Londonu. Glavna okosnica tog pokreta je bila ideja koji pokret je krenuo među samim korisnicima droga. Glavna ideja pokreta je bila da se osiguraju čiste igle za intravenzivnu intoksikaciju u različitim narkoticima i organizirali su različiti punktovi po gradovima na kojima su ovisnici i konzumenti različitih narkotika zapravo mogli dolaziti po čiste igle, pri čemu se nastojalo smanjiti širenje zaraza prije svega AIDS-a i ostalih zdravstvenih ugroza. Također u kontekstu Europe i upravljanja i oblicima različitih upravljanja individualnim rizicima treba istaknuti slučaj Portugala kao poseban slučaj koji u kontekstu upravljanja individualnim rizicima postoji u Europi. Naime, Portugal je država koja je 2001. godine dekriminalizirala sve oblike narkotika i iako su mnogi skeptici takvoga pristupa smatrali da će se udio konzumenata različitih narkotika povećati, udio konzumenata je ostao potpunosti isti, no ono što se smanjilo to je broj smrtnih slučajeva povezanih sa konzumacijom droga, broj ovisnika i stopa zaraze AIDS-om je prije svega uvelike i najviše zapravo pala. Ono što zapravo je problem u različitim implementacijama različitih politika i zakona na planu upravljanja individualnim rizicima povezanim sa drogama su različiti zakonski okviri koji se nalaze u različitim državama i općenito Europi, pa čak i na razini same Europske unije. No,
ako je već u kontekstu individualnih rizika su neke zajedničke politike i programi uvelike neprimjenjivi, to nije slučaj i po pitanju sigurnosnih rizika. Europa zapravo po pitanju sigurnosnih rizika predstavlja vrlo zanimljivo područje zbog onoga što se događalo 80-ih i 90-ih, odnosno zbog kreiranja kreiranja stvaranja takozvanog šengenskog prostora, zbog raspada komunističkih režima i kreiranja različitih kriminalnih organizacija u državama bivših komunističkih režima zbog samih migracija koje su se zbog ta dva procesa uvelike su postale više zastupljenije, a i zbog samih tehnoloških inovacija u tom periodu zapravo dolazi do nužnosti promjena različitih vanjskih i unutarnjih sigurnosnih politika, kako na razini nacija, država, tako i na razini cijele Europe. U tom kontekstu Europu je potrebno zapravo promatrati ko su generis aktera na međunarodnoj političkoj sceni i u tom kontekstu je također potrebno naglasiti kako je Europa specifičan oblik takvog jednog međudržavnog udruženja upravo zbog pojave prijenosa institucionalne moći sa nacionalnih institucija na europske institucije. O tome da je zapravo nužno Europu promatrati kao zasebnog aktera na međunarodnoj sceni govori i činjenica da mnogi kriminalni miljeji, a konkretno u najvećoj mjeri kolumbijski karteli, i sami promatraju cijelu zapadnu Europu kao jedinstveno tržište, pri čemu treba istaknuti zapravo Amsterdam i luku Rotterdam, preko koje je isti uvoze velike količine narkotika koji se zapravo dalje, tako reći, nesmetano distribuiraju ostatkom Europe. Također tu treba istaknuti primjer Turske koji predstavlja tu azijsku rutu, preko koje zapravo i tu na ove područje Balkana dolaze velike količine različitih narkotika, prije svega heroina. Upravo zbog toga zaštita granica Europske unije predstavlja jedno vrlo kompleksno i zahtjevno područje. Upravo baš zbog toga jer imamo istovremenu potrebu da se osigura slobodno kretanje ljudi, kapitala i različitih roba, dok s druge strane nužnost da se osigura zaštita granica, jer zaštita granica je zapravo jedan od najistaknutijih, najbitnijih momenata osiguravanja nacionalne sigurnosti, kako na razini pojedinih nacija, tako i na razini cijele Europe. Što se tiče nekih strategija koje je Europska unija donosila po pitanju zaštite od sigurnosnih ugroza, zapravo mogli bi cijelo izlaganje posvetiti samo tome, no ja sam tu prije svega istaknuo strategiju za vanjsku dimenziju u području pravosuđa i unutarnjih poslova, kao možda i najbitniji u tom kontekstu. Prije svega potrebno naglasiti da je tom strategijom transnacionalni organizirani kriminal istaknut kao jedna od, ako ne i najveća zapravo potencijalna sigurnosna opasnost za cijelu Europu, i pri čemu su čak i određena istraživanja pokazala da je transnacionalni kriminal, odnosno nasilje koje je povezano s transnacionalnim kriminalom, u percepciji građana stoji kao i najistaknutija sigurnosna ugroza u pogledima unutarnje nacionalne sigurnosti. Upravo zbog toga, zbog različitih procesa koji su se zadesili u Europu krajem 80-ih, početkom 90-ih godina, koje sam već naveo, kao što su raspad komunističkih režima i različite tehnološke inovacije koje su olakšale transnacionalni kriminal na način da su zapravo omogućile da se on odvija, tako reći, na daljinu, gdje je sama ugroza i sama opasnost od podlijeganja različitim zakonskim sankcija svedena na minimum. Upravo zbog toga dolazi do radikalnih zapravo promjena u što vanjskom, što unutarnjim poimanjima europske sigurnosti. Prije
svega u tome što zapravo ona klasična diferencijacija unutarnje i vanjske sigurnosti na policiju i vojsku zapravo prestaje vrijediti, dolazi do takozvane dediferencijacije podjela na unutarnje i vanjske sigurnosti, a prije svega je to zapravo najbolje vidljivo u potrebi da se zapravo zaštite granice Europske unije kao takva, da se zaštite i granice pojedinih nacija država. Time zapravo dolazi do potrebe za takozvanom europeizacijom policijskih djelatnosti, za stvaranje jedinstvene zapravo policijske agencije Europola. Tu treba zapravo naglasiti da Europol ne predstavlja nešto što je tako reći europski FBI, odnosno neku državnu policiju. Europol kao takav nema ne koristi nikakva sredstva prisile niti uključenja, nek samo služi kao svojevrsni medij kroz koji se odvija policijska suradnja različitih nacionalnih policija. Europeizacija zapravo policijske djelatnosti predstavlja dosta kompleksno područje iz razloga što nacionalna sigurnost kao takva predstavlja jednu od temeljnih funkcija i uloga svake države i svaka država se samim time neće lako odreći i prepustiti zapravo taj dio posla Europi i zbog toga imamo situaciju da većina država koje su članice Europske unije zapravo, ajmo tako reći, prihvaćaju sve ono što je Europska unija zahtjeva i nudi, no u praktičnom smislu ne postoji baš puno pomaka do nedavno što se tiče samog momenta europeizacije političkih djelatnosti. Imamo još 5 minuta. Tu bi zapravo samo još po kraju istaknuo što se tiče sigurnosti ugroza, takozvani narkoterorizam. Narkoterorizam kao moderni fenomen o kojem se počelo pričati 80-ih godina predstavlja područje s kojim se zapravo stručnjaci dosta razilaze. Jedne struje tvrde kako dovođenje u vezu narkotržišta i samog terorizma je pretjerano i zapravo neodrživo, no kada zapravo uzmemo u obzir ono što narkoterorizam podrazumijeva, odnosno financiranje različitih terorističkih organizacija putem novca koji je ostvaren prodajom narkotika, možemo uvidjeti da iako ne možemo sa sigurnošću o njemu pričati kao fenomenu koji kao takav predstavlja direktnu sigurnosnu ugrozu za unutarnju i vanjsku sigurnost Europe, definitivno ga moramo uzeti u obzir kao potencijalnu sigurnosnu opasnost. I sad da zaključim zapravo ukratko svoje izlaganje. Droge, odnosno rizici koji su drogama pretpostavljeni, možemo ih pred svega podijeliti na individualne rizike, odnosno na ovisnosti, na smrtne slučajeve povezane sa drogama i zaraze različitim bolestima, pre svega AIDS-om. Što se tiče sigurnosnih rizika, tu pre svega valja istaknuti transnacionalni organizirani kriminal povezan sa krijumčarenjem droga i narkoterorizam kao takav, no o njemu, o fenomenu narkoterorizma ne možemo zapravo sa nekim 100% znanstvenom sigurnošću pričati kao realno i objektivno ugrozi. Droge zapravo, iako rizici koje one pretpostavljaju postoje dugo vremena i ako promatramo ono što se podrazumijeva pod društvo rizika, postoje mnogo više nego što postoji društvo rizika. Droge zapravo, ako konkretno ovisnosti i transnacionalni kriminal u okvirima društva rizika zadobivaju neka nova svojstva i obilježja kojima ih jednostavno na neki način ne možemo od istoga odvojiti. Europa zapravo predstavlja također dobar primjer nužnosti nadinstitucionalnog i međudržavnog udruženja, prije svega zbog već spomenutih različitih zakonskih okvira u pristupu drogama, odnosno upravljanju individualnim rizicima povezanim s drogama, a i zbog šengenskog prostora, odnosno nepostojanja granica među državama koje u Europu čine jednim zapravo
povezanim tržištem narkotika i koji omogućuju konstantne migracije kojima su međudržavni, odnosno prekogranični oblici kriminala koji se zasnivaju na nekim nacionalnim vezama, sve češći i češći diljem Europe. Tu bi zapravo još do kraja kao zaključak istaknuo kako zapravo Europa, odnosno promatranje individualnih rizika povezanih s drogama u samoj Europi predstavlja upravo ono što je Ulrich Beck nazvao metodološkim kozmopolitizmom, odnosno na primjeru individualnih rizika povezanih sa konzumacijom droga vidimo da primjena takozvanog metodološkog nacionalizma je više neodrživa i zbog nepostojanja šengenskih granica, zbog stalnih migracija i nesmetanog kretanja ljudi i dobara kroz Europu, jednostavno fenomenima kao što je konzumacija droga jednostavno ne možemo više pristupati, barem ne u pogledu Europe na nacionalnim razinama. Također što se tiče zaštite vanjskih i unutarnjih europskih granica, odnosno europeizacije policijskih djelatnosti među državne policijske suradnje, možemo zapravo istaknuti državnu strategiju kozmopolitskog realizma, kako ga je zapravo nazvao Ulrich Beck, koja se zapravo temelji na međudržavnoj suradnji i transdržavnoj suradnji različitih nacija država, pri čemu niti jedna od tih država ne gubi vlastiti suverenitet, nego zadržava suverenitet, ali udruživanjem sa drugim državama stvara neki nadsuverenitet, neki nadeuropski suverenitet i, kako je Beck nazvao, zapravo kreira transnacionalnu državu. Tu bih zapravo za kraj istaknuo kako je po pitanju droga, odnosno rizicima koje droge impliciraju, ono što je Beck nazvao kozmopolitskim empireom, u ovom slučaju konkretno europskim kozmopolitskim empireom, zapravo jako dobro vidljivo, upravo zbog te nadnacionalne i asimetrične integracije s jedne strane i vertikalne i horizontalne institucionalne integracije s druge strane, koje se temelji na međusobnoj suradnji i kooperaciji, pri čemu su zapravo intenzitet integracije i kooperacije dosta fluidno određeni i ovise o prije svega članstvu u Europskoj uniji, nakon toga različitim carinskim i monetarnim udružavanjima, odnosno vezama sa samom Europskom unijom, a ili i na prihvaćanju europskih vrijednosti kao takvih. Tu zapravo možemo istaknuti mnoge primjere gdje su tipa Švicarska, gdje su europske vrijednosti kao takve implementirane već davnih dana, no Švicarska kao nacija država nije članica Europske unije. Također, teško da možemo govoriti o Europi samo u kontekstu monetarne unije i šengenskog prostora koje ona podrazumijeva, upravo zbog postojanja različitih carinskih i monetarnih udruživanja i na razini država članica od država ne članica. To je super taman. Morat prekinuti jer moramo sad na sljedeće izlaganje, pa će kolege to pripremati. A ja bih te samo pitala, evo slobodno. Samo bih te pitala kratko, kako vidiš sliku Hrvatske što se tiče legalizacije ili kriminalizacije droga, s obzirom da smo dio Europske unije i vidimo neke pozitivne primjere, to jest pozitivne posljedice uz Portugala, Nizozemske i slično. Pa, prije svega potrebno je naglasiti kako pitanje dekriminalizacije i možda čak legalizacije droga kao takve to su zapravo jako široka pitanja, jako kompleksna pitanja koja podrazumijevaju uključivanje vrlo različitih aspekata državnih i nacionalnih, a i nadnacionalnih politika i teško zapravo o tome govoriti jednodimenzionalno i davati različita fiksna rješenja. Što se tiče same dekriminalizacije, sama dekriminalizacija kao termin uključuje čitav spektar različitih aspekata i oblika.
govoreći o dekriminalizaciji, mi možemo govoriti o dekriminalizaciji kanabisa u Hrvatskoj već samim time što je on prije nekih 10-15 godina maknut iz područja kaznene odgovornosti i pretvoren u takozvano prekršajno djelo, no on i dalje implicira određene novčane kazne i određene zapravo uplitanje čak medicine kao znanosti u rješavanju pitanja određenih pitanja povezanih sa samom konzumacijom. Tako da sama dekriminalizacija kao takva je termin koji nije dovoljno dobro definiran i koji nije zapravo dovoljno fiksno razjašnjen da bi mogli o njemu pričati osvrćući se samo na jednu dimenziju samog problema. Ne znam da nisam rekao ništa zapravo time, ali nema se zapravo tu ništa tako reći konkretno ni kazati. Na kraju krajeva naš posao kao sociologa nije da dajemo neka rješenja, da dajemo neke upute, nego da objasnimo i razumijemo ono što se događa oko nas, odnosno da objasnimo i razumijemo društvenu stvarnost kao tako. Super, hvala. Mislim da bi ovo bio dobar materijal za raspravu, ali nažalost ne stignemo. Ja bih zamolila još jedan aplauz za ovu probijenu.